Dobra večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u ovo tjedno izdanje Art Istre u koje donosimo. U Velikoj vijećnici grada Labina nedavno je održana prva javna promocija knjige likovnih eseja pod nazivom Sabiranja, autorice Branke Arh. Proteklog je vikenda u Fažani, Vodnjanoj i Puli održano 14. izdanje Vladimir Film Festivala, vodeće europske manifestacije koja promiče domaće i inozemno audiovizualno skateboarding stvaralaštva. Vodstvo Hrvatskog društva likovnih umjetnika Istre uručilo Pulskoj bolnici vrijednu donaciju umjetničkih radova. Više o najavljenom u minutama koje slijede. U Velikoj vijećnici grada Labina sinoć je održana prva javna promocija knjige likovnih eseja pod nazivom Sabiranja, autorice Branke Arh, ugledne povjesničarke umjetnosti i pjesnikinje. Zbirka eseja posvećena je umjetnicima novije hrvatske likovne scene, a promocija je okupila zaljubljenike umjetnost, kulturne djelatnike i autore iz cijele regije. Knjigu su predstavili Ervin Dubrović, jedan od recenzenata knjige, povjesničarka umjetnosti Gorka Ostojić-Svajner, te sama autorica Branka Arh. Ova knjiga govori samo ne o nekim općim ili drugim likovnim temama, govori isključivo o pojedinim umjetnicima, slikarima i kiparima i govori o njima u velikoj većini na osnovu osobnog poznavanja. Ona je te ljude poznavala, družila se s njima. Većina ih više nije među nama, tako da je to tim dragocjenije. Imamo svjedočanstvo koje je lijepo napisano, koje je lijepo uređeno i priređeno u više grupa, dakle 40-ak umjetnika, 41 točno, o kojima je pisala u različitim prigodama i to ne kao novinsku kritiku, nego uglavnom kao predgovore, katalozima, izložbi koje je sama priređivala. Tekstovi koji su ovdje napisani su na neki način prepjevi iz jednog medija umjetničkog u drugi, iz likovnog u književni. Ti prepjevi znače da se u prepjevu nešto gubi, ali nešto i dobiva. Ono što se dobiva treba vidjeti i pročitati u knjizi Branke Arh. Hvala joj lijepa. Gorka Ostojić-Svajner osvrnula se na autoričin opus sa naglaskom na sabiranja i važnost koju ima za ljubitelje umjetnosti, ali i građane ovog prostora. Mislim da je zaokružila na neki način tu našu likovnu scenu, govorimo o Istri, posebice o Labinu, na jedan tako častan, tako lijep, dobar, kvalitetan način, da je to knjiga koju se možemo samo navraćati u čitanju, odčitati s guštom, jer taj kultiviran jezik, ta savršena dijagnostika koju čovjek treba imati, znači imanje puno znanja. Uistinu puno znanja. Autorica Branka Arh zahvalila se svima prisutnima i izrazila želju da njeni zapisi pomognu da se zadrži sjećanje na umjetnike ovog područja koji su nas sve svojim radom i djelima zadužili. I cilj mi je bio zapravo sabrati neke moje poglede na umjetnike i na njihovu umjetnost tijekom 30-ak godina, kako bi i oni neupućeni čitatelji mogli doživjeti likovno djelo, naravno na svoj način, i da dožive taj odraz jedan segment hrvatske likovne umjetnosti. Pa evo, Gorka je isto to naglasila, da sam pisala neslužbenim tonom kritike, već jednostavnim, nenametljivim govorom, bez fraziranja, bez pretencioznosti, bez stereotipa. Ponudila sam tekstove koji čitatelju omogućuju da ono nesputano, da se nesputano kreće kroz prostor umjetnosti, da upozna autora i likovno djelo, osobito slobodni duh autora koji se na kraju doista uvijek obraća čovjeku. Tekstovi nisu poredani po strogoj kronologiji, već po medijskim i nekim stilskim priklonima umjetnika. Kronološki pristup zadržan je samo unutar grupiranih cjelina. Intimistička ozračja, strukturiranje krajolika uz boju i gestu, prema nadrealizmu, prostorne observacije, različite percepcije stvarnosti. U svijetlu postmoderne,
nove interakcije u umjetničkoj grafici, dodiri zemlje i vatre. Pogađanje poveznica između autora i autora je magična stvar. Pogledajte, intimistička ozračja, Antun Motika, nemam pojma, Antun Motika i Jasna Maretić, treba čovjek biti maher da ih poveže. Intimizak Antuna Motike, na sreću, poznam ga od ranih 70-ih godina pa do njegove smrti, je toliko sličan po toj ljepoti i mekoći koju je Jasna Maretić nosila u sebi. Delikatna, suptilna, nježna u tim ozračima svojih prostranstava, pastelnim olovkama, gotovo bijeline i gotovo nekolorirane, a toliko poetične, toliko lijepe, toliko nježne i toliko suptilne, poput dijela Antuna Motike. Ili pak, strukturiranje krajolika. Di ćete bolje nego Eugen Kokot i recimo Hari Ivančić iz Buzeta i tako dalje. Čvrstoća, to duboko grebanje po dubini, površini, daljini i tako dalje, istarskog krajobraza. Taj kolorit i to strukturiran, taj strukturirani narativ koji nije opisan, ali je suštinski, dubinski, toliko je unikatan i toliko drugačiji da biste danas, nema Glihe, nema ovog, možete nabrajati koga god hoćete, da ima tako čvrst, jak, energičan, muški u stvari prikaz pejzažistika kao što ima Eugen Kokot. Lijepo ga je, naravno, moći prispodobiti ovaj Hariju Ivančiću. U poglavlju Hod prema nadrealizmu opisani su slikari Karlo Paliska, Renato Percan i još neki. Taj bajkoviti njegov mitski, mitološki, alegorijski svijet iz pra vremena bio je njegov istinski i pravi svijet. I tu bio legenda crtačka. Njega povezati isto sa Karlom Paliskom hrabra je gesta. Karlo Paliska nema taj narativ, nije okrenut toliko povijesti, mitu i mitologiji, ali on mitologizira našu sadašnjicu na jedan gotovo blizak način. Ne podnosi ju, tu našu sadašnjost, takvu kakva jest, grubu, agresivnu, primitivnu vrlo često, surovu vrlo često. Taj čovjek koji je negdje, nigdje ne postoji, batrga se u tom blatu, tako je blizak u stvari Renatovom poimanju čovjeka i njegove sudbine. Renato je uvijek bravo Branka na situacijama koje mogu malo ono iznenaditi, zaintrigirati, jer onda čitaš s guštom i vidiš sve razloge zbog čega da. U poglavlju prostorne observacije osvrt je na umjetničko stvaralaštvo 10 hrvatskih kipara, među kojima su svoje mjesto našli Josip Diminić, Mate Čvrljak, Peruško Bogdanić, Petar Dolić, Ljubo Dekarina i drugi. Josip je bio radoznalac koji je kopao po sebi, po cijeloj povijesti umjetnosti i otkrivao svoje pute koji nisu bili ničiji, nego njegovi. To njegovo autorstvo okrenuto više životinjama no ljudima, više oblicima nego narativu, više koloru u skulpturi nego bijelini kamena, ne znam, metala i tako dalje. On je unio tako silno jedno veselje u tu svoju skulpturu. Toliki jedan organičku strast prema životu, prema ljepoti, prema pticama, životinjama, da je napučio cijeli svijet time i ostao uistinu unikatan autor. I taj njegov skulptorski narativ koji je bio tako radikalan, niko nije radio prije njega tako, ali on da. I ostavio nasljeđe koje ne smijemo zaboraviti. Naravno, Mate Čvrljak je njegov opozit. Mate Čvrljak je čovjek klasične skulpture sa suvremenim pristupom. U poglavlju različite percepcije stvarnosti i svoje mjesto dobio i živući labinski slikar Zdravko Milić, koji je bio i na promociji knjige, te nam je prenio svoje dojmove. Ovako listajući, to je jedan lijepi pregled za upućene, odnosno za ljubitelje likovne umjetnosti koji su već upoznati s nama i našom djelatnošću, ali sad imaju nekako sve na jednom mjestu. Opis pojedinih umjetnika, opis njihovih radova, a znajući što sve rade, onda je to jedna zaokružena cjelina
koji će najviše koristiti mladima. Jeste zadovoljni kako je vas opisala, gospođo? Ja još to nisam pročitao, sad držim prvi put ruke, a znam šta piše, jer je to jedan od predgovora moje izložbe, tako da je to sabiranje, kako se lijepo naziva ova knjiga, jedno sabiranje misli, zajedničkih nekih ideja, različitosti u svemu tome, ali sveukupno jedan zavidan projekt na jednom mjestu. Jedan od recenzenata knjige, Ervin Dubrović, otkrio je još jednu posebnost knjige Sabiranje. Što je zanimljivo i neobično za knjigu o likovnim umjetnicima, ovdje recimo nema ni jedna jedina slika nečijeg umjetničkog dijela. Ima samo portret autora. Dakle, to je svjesno i namjerno. Očito, knjiga nije baš namijenjena širokom krugu ljudi, namijenjena je onima, prije svega onima koji poznaju umjetnike o kojima se ovdje govori. Ovo je prije svega interpretacija, jedna od interpretacija koja slijedi nakon prvih kritičkih istraživanja i kritičkih prikaza tih umjetnika. Branka Arh ima jedan topli odmak kojim prikazuje i kojim pokazuje te umjetnike i nekako ih predstavlja vrlo osobno. Ona u predgovoru to govori, koja je osobna knjiga koju je sama pisala, dakle ne kao objektivni promatrač, nego upravo obratno kao pjesnik i kao poznavatelj. To je moguće spojiti. Dakle, pjesnik i poznavatelj u Branki Arh piše o umjetnicima koji zavrijeđuju biti zapamćeni. Sama autorica pojasnila nam je zašto u knjizi nema prikaza umjetničkih djela umjetnika osim njihovih crno-bijelih portreta. Sa tim portretom, i to crno-bijelom, odmah mi je bilo jasno da ne smijem ići u kolor. Ne mogu zamisliti da bude jedna kolor slika u ovoj knjizi. Znači da se i u samom oblikovanju prati jedna nit, da to nije slika i da to nije skulptura, da je to riječ kroz koju se doživljava slika i skulptura. Znači, htjela sam da i oni koji ne vide djelo dožive to djelo kroz riječ. Evo, ako sam to uspjela, onda sam zadovoljna. Za oblikovanje knjige zaslužna je Vesna Rožman, izdana je u suradnji s Društvom povjesničara umjetnosti Rijeke, a njena realizacija potpomognuta je sredstvima Istarske i Primorsko-goranske županije te grada Labina. Knjiga Sabiranje gospođe Branke Arh je jedno malo umjetničko remek djelo iz dva razloga. Način na koji ona pretače sliku i kip u riječi, riječi koje koriste, koje jednom nježnošću ali čvrstoćom opisuju sve ono što se u likovnosti događalo prvenstveno u Labinu, ali i u Istri u zadnjih 30 desetljeća, stvarno zaslužuje biti zapisano, zabilježeno i sačuvano. Nadam se i vjerujem da će gospođa Arh i dalje nastaviti, da ćemo za 30 godina uzleta likovnosti u Labinu imati još jednu vrijednu monografiju, jer Labin, Istra to zaslužuje. Izuzetno vrijedno izdanje je zapravo gospođa Branka Arh je dugogodišnja suradnica, a danas već možemo reći prijateljica grada Labina, zaista s njom imamo dugogodišnju iznimnu suradnju. Prije svega ju pamtimo kao autoricu vrijedne monografije 20 godina labinskog uzleta likovnosti, to je zapravo jedan trajni zapis prvih 20 godina labinskog uzleta, međutim evo kako godine idu, uskoro nas očekuje i nadam se monografija 30 godina. Radi se o tome da zapravo u ovoj knjizi Sabiranja možemo reći da su predstavljeni neki od najboljih labinskih likovnih umjetnika. Neki od njih nažalost više nisu s nama i upravo zato u tome vidim najveću vrijednost ove knjige i hvala gospođi Branki na tome. Što se tiče grada Labina, zaista podrška ima i imat će ju. Prigodnim riječima autorice se obratio i zamjenik istarskog župana Tulio Demetlika kao njen dugogodišnji suradnik dok je bio labinski gradonačelnik. Iz onoga što sam ja slušao večeras, stvarno sam evo napunio, bi rekli, i srce i dušu. Bilo je i emocija i prisjećanja se svih onih lijepih događaja i sa onim ljudima, nažalost, kojih ni nema danas među nama. Ali Labin, ste rekli, otvorena sredina. I kad ste to rekli, onda sam se prisjetio kad sam postao student. I kad sam došao u Maribor i onda su me ovi Istrijani gledali, maca, vi Labinjani, vi ste zatvoreni. Ja sam se čak malo i uvrijedio, ali kasnije
sam vidio da stvarno se treba potruditi i upravo zahvaljujući i vama koji ste došli iz Pule, iz Rijeke, iz okoline, promovirate naš grad i kroz umjetnost i zato je Labin danas tu gdje je. I zato vam evo od srca veliko, veliko hvala. Na kraju promocije Demetlika je Branke Arhu uručio prigodan poklon, a svi oni koji su bili na promociji od nje su na dar dobili knjigu Sabiranje. Proteklog vikenda održano je 14. izdanje Vladimir Film Festivala, vodeće europske manifestacije koja promiče domaće i inozemno audiovizualno skateboarding stvaralaštvo. Festival je to koji u 4 dana promijeni 4 lokacije koje uglavnom pretvara u kino na otvorenom i pop-up galerije, a iz matične Fažane seli u okolicu Pulu, Vodnjan i Nacionalni park Brijune. Vladimir Film Festival je festival nezavisnog skate filma, fotografije, izložba i performansa. 14. put za redom. Cilj festivala je promocija nezavisne skateboard scene širom svijeta. Vladimir je jedinstveno, možda je čak jedino mjesto na svijetu za takav tip filmskog sadržaja i šire, tako da evo, sretni smo da i ove godine se za sada uspješno, nadamo se da hoće i do kraja odviti cijeli festival. Od kud baš taj odabir filmova i dokumentaraca? Pa, program se čitavu godinu radimo na njemu, odabiramo uvijek najsvježije radove svjetske nezavisne skate produkcije. Većina filmova je upravo prvi puta prikazana tu baš kod nas, tako da je nam je uvijek u cilju birati filmove koji su noviteti, isto tako rariteti koje se eto baš ne može svugdje vidjeti nego eto kod nas. Koliko ste zadovoljni odazivom ove godine? Pa odaziv je dobar, odličan kao i prošle godine, kao i pretprošle godine. Imamo otprilike 300 gostiju iz svih, ne svih, ali iz sa svih strana svijeta, to sigurno od Brazila, Japana, cijele Europe, Palestine, Libanona, od svuda. Premijeru je na festivalu imao i film Land Sent britanskog redatelja Ryana Shermera, koji je prikazan u Fažanskom multimedijalnom centru. It is shining a light on that really dark situation that one of Barney's close friends killed himself. Film govori o skateru Barney Pageu koji je zbog svog prerano preminulog prijatelja želi skrenuti zapravo pozornost na suicid i Barney je sa skateom proputovao cijelu Englesku i snimili su film o tome kako on putuje Engleskom i kako diže svijest ljudi za zapravo tim problemom. Pošto je Ben Ramirez počinio samoubojstvo 2019. godine, mi već 2 godine ove godine sa njegovom sestrom radimo na programu gdje želimo osvijestiti mlade ljude koji imaju problem da se jave, da mogu uvijek popričati, da uvijek treba biti otvoren. Zato i nakon filma je radionica kreativnog pisanja gdje eto, ljudi koji žele pričati o nekakvim temama koje možda nisu uvijek ugodne, mi dajemo prostora upravo i za to. U okviru festivala održane su i promocije knjige, radionice, panel diskusije te umjetničke izložbe i performansi. Osim što je Vladimir jedinstven događaj u Europi, svoju originalnost redovito postiže i neuobičajenim vizualima koji se redovito tiču povijesti Fažane, a da nemaju veze sa skateboardingom. Ovogodišnje izdanje festivala povezalo je tako lik Tomislava Gotovca i prvi festival omladinskih glasila Hrvatske koji se 1989. godine dogodio u bivšoj političkoj školi u Fažani, današnjem prostoru za mlade popularnog naziva Kasarna. Tada je konceptualni umjetnik Tomo Gotovac izveo 2 umjetnička performansa, Paranoja Viev Art, omaž Glenn Milleru, i Degrafitiranje, omaž Wolf Vostelu. Vladimir Film Festival izvodi omaž Tomislavu Gotovcu i to ne samo kroz vizualni identitet, već i izložbom fotografija spomenutog događaja te projekcijama njegovih kratkih eksperimentalnih filmova.
Festival podupiru općina Fažanja, njena turistička zajednica, grad Pula i Pulska turistička zajednica te Istarska županija. Hrvatsko društvo likovnih umjetnika Istre krajem prošloga tjedna uručilo je donaciju umjetničkih radova Općoj bolnici Pula. Donacija se sastoji od više od 40 umjetničkih radova koji će, kako se moglo čuti prilikom primopredaje, uvelike doprinijeti stvaranju pozitivnog i vedrijeg okruženja prilikom dolaska u objekte bolnice. Članovi HDLU-a Istre, predvođeni predsjednikom društva Ivanom Marinom, donacije su uručili ravnatelju Pulske bolnice Andreju Angeliniju. Odlučili smo se da mi Istrijani doniramo bolnici na kojoj smo jako ponosni i koja nam puno znači, damo svoje radove, to je 40 autora. Umjetnost je uvijek antropocentrična. Ona je okrenuta prema čovjeku i čovjek je uvijek u centru pažnje naših radova. Ova naša odluka da doniramo Općoj bolnici Pula, na kojoj smo naravno jako ponosni, je sigurno možda najbolje mjesto gdje će naši radovi biti vidljivi, upravo iz tog razloga što umjetnost ima tu svoju jednu posebnu, fascinantnu osobinu da prostore stvara plemenitijim, harmoničnijim, a i ona isto tako ima jednu strašnu, nevjerojatnu osobinu da obrazuje neosjetno, dovoljno je samo naše prisustvo. Zato mi je jako drago što je uprava bolnice prihvatila našu donaciju i nadam se da će to biti jedan dobar primjer i za druge umjetnike koji će donirati našoj bolnici takve radove, da ljudima koji rade u bolnici i pacijentima koji dolaze, naravno daju još jedan dodatni dio nade i povjerenja. Ravnatelj bolnice zahvalio članovima i vodstvu HDLU-a Istre na njihovom plemenitom činu, naglasivši kako im je čas što su za donaciju odabrali baš Pulsku bolnicu. U svoje osobno ime i u ime naše bolnice, svih ovdje koji radimo i naših pacijenata, od srca zahvaljujem na ovoj vrijednoj donaciji našem Hrvatskom društvu likovnih umjetnika, koje je izrazilo želju i mi smo velikodušno pristali na to. Kao što vidite, ovdje je velik niz slika i autora koje ste upravo čuli. Vrijednost donacije je preko 12.000 eura, što je jedna posemašno lijepa brojka, tako da zahvaljujemo na tome. A ono što smo, gdje ćemo iskoristiti te slike, pokušat ćemo ovu bolnicu malo i izunutra oplemeniti, malo dati toplinu, pogotovo u prostorima gdje naši pacijenti borave. Kako znate, tu smo već 4 godine na ovoj lokaciji i pokušavamo svim načinima tu bolnicu malo izunutra oplemeniti, uljepšati, da našim pacijentima ipak, koliko god je teško, ipak bude lijepo u ovim zidovima. Tako da ćemo, kako kažem, pokušati vidjeti odjele gdje bi to mogli staviti za naše pacijente. Pulska bolnica i HDLU Istre planiraju nastavak suradnje, te je najavljeno oslikavanje vanjskih zidova bolnice, koje će zasigurno doprinijeti njenom vizualnom identitetu. Poštovani gledatelji, ovime smo došli do kraja naše večerašnje emisije. Ako ste što god propustili, možete ju pogledati na našem portalu www.tvnova.hr. A mi se u novom izdanju Art Istre vidimo ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri uz naš program.